Batina po sušu šalju poruku jasno. U ovom gradu gdje sunce u kamenu sja, zajedno će stati, pokrenuti promjene, jer pravda pobjeđuje bez obzira na političke nepravde. U ovom gradu gdje sunce u kamenu sja, zajedno će stati, pokrenuti promjene, jer pravda pobjeđuje bez obzira na političke nepravde. Kada nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost, to je taj znak. Kada nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost, to je taj znak. Gledamo krađu, vlast igra mačke i miša, mještani Batina na ulici vrište. Samo traže pravdu, poštovanje zakona i transparentnosti više. Njihova borba nije prazna, srce kuca glasno. Mještani Batina po sušu šalju poruku jasno. U ovom gradu gdje sunce kamenu sja, zajedno će stati, pokrenuti promjene. Ovo je sramota šta nam se događa ovdje. Ovo nije samo sramota Batina, ovo je sramota cijeloga područja. Svi se trebamo ustati protiv ovoga, dosta je ovoga više. Po jednoj računici pali 67.000 maraka, po drugoj računici pali 125.000 maraka. Mi već 7 mjeseci tražimo da nam se sazove zbor građana i skup sela, što izbjegavaju predsjednici, bivši i sadašnji. Ovo je gaženje naših ljudskih osnovnih prava, od kojih ćemo ustati i nećemo odustati. Prosvjedi će biti sve jači i jači i bit će nas sve više i više. U sljedećem prosvjedu najavljivamo blokiranje ovog puta, Rojsova puta ili Krutskoga puta. Mi stati nećemo, odustati nećemo, jer ovo ovako više ne ide. Na vama je načelnik Žaberiću, šta ćete? Hoćete li postupiti po zakonu uvrstiti našu inicijativu, to je peticiju koju je potpisalo 174 građana? Zašto vam je stalo da upravo neko vas vodi mjesto zajednicu, a ne neko koga bi mjesto da bude? Slavene Penava, to nije mjesna zajednica, nije tvoja ćaćevina. I ne može se tako ponašati, ni ti Zorane Penava, ni bilo koji, ni Petre Bobane. Mjesna zajednica pripada svima mještanima isto. Svima ovim mještanima ovdje što su došli i što nisu došli, svima isto. I svi mještani imaju pravo znati uvid u financijska stanja računa i takve stvari vezane uz mjesnu zajednicu. Same odluke koje se donose važne moraju biti predstavljene mještanima i mještani moraju biti upoznati sa važnim odlukama u selu. Ne može se 3-4 pojedinca odlučivati šta će se događati u mjesnoj zajednici Batina. To nema smisla. Nismo mi od drage volje došli ovdje, nego zato što su nas pogažena naša osnovna građanska prava. Iz tog razloga smo tu. To je taj znak. Gledamo kako vlast igra mačke i miša, mještani Batina na ulici vrište. Samo traže pravdu, poštovanje zakona i transparentnosti više. Njihova borba nije prazna, srce kuca glasno.
Mještani Batina po sušu šalju poruku jasno. U ovom gradu gdje sunce u kamenu sja, zajedno će stati, pokrenuti promjene, jer pravda pobjeđuje bez obzira na političke nepravde. U ovom gradu gdje sunce u kamenu sja, zajedno će stati, pokrenuti promjene, jer pravda pobjeđuje bez obzira na političke nepravde. Kada nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost, to je taj znak. Kada nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost, to je taj znak. Gledamo krađu, vlast igra mačke i miša. Mještani Batina na ulici vrište, samo traže pravdu, poštovanje zakona i transparentnosti više. Njihova borba nije prazna, srce kuca glasno. Mještani Batina po sušu šalju poruku jasno. U ovom gradu gdje sunce u kamenu sja, zajedno će stati, pokrenuti promjene, jer pravda pobjeđuje bez obzira na političke nepravde. Nepravdu gdje sunce u kamenu sja, zajedno će stati, pokrenuti promjene, jer pravda pobjeđuje bez obzira na političke nepravde. Pokrenuti promjene, jer pravda pobjeđuje.